Krist dopušta da se i danas još zbivaju čudesa. Da bismo lakše povjerovali u ona čudesa koje je on činio prije 2000 godina. U Lurdu i Fatimi događaju se i danas još brojna čudesa koja se mogu istovremeno provjeriti u laboratorijima. Bog nam daje ta mjesta znanstvene kontrole radi toga jer današnje vrijeme sve ispituje mnogo rigoroznije nego li je to bilo u prijašnja vremena. Ta su čudesa do sada ispitale desetine tisuća liječnika, židova, muhamedanaca, evangelika i nevjernika. U dosadašnje 2000 protokola potvrdili su liječnici da se tu radi o medicinski nerazlječivim ozdravljenjima. Budući da čudesa u Ludu postoje od 1858. godine, dakle više od 100 godina, otpada u prosjeku na svaka dva tjedna po jedan takav protokol. Ozdravljenja se priznaju samo onda ako se zbivaju odjednom, potpuno i trajno. Evo nekoliko provjerenih slučajeva koje su se zbile u Lurdu. Louis Bourutier, klesar, doživio je eksploziju mine i izgubio vidnu sposobnost desnog oka. I lijevo oko mu je postajalo sve slabije. Prvi dana nakon pojave Majke Božje zamolio je Bourutier da mu donesu vode sa izvora na koje je Majka Božja pri ukazanju skrenula pažnju. Pri stavljanju na bolesne oči maramice koja je bila natopljena vodom s izvora, mogao je Bourutier nakon dugog vremena po prvi puta ponovo iskreno moliti, izlječenje obje očiju zbilo se u trenutku. Drvo sjeći Peteru de Ruder uslijed pada stabla bila je potpuno smrskana lijeva noga, tako da je bila neophodna amputacija. Peter nije prihvatio amputaciju. U visini frakture mogle su se vidjeti zagnojena rana kroz koje su virile košteni krajevi. Između smrvljeni kostiju nedostaje jedan dio dužine 3 cm. Usrdno se molio Majci Božoj i odjednom je se osjetio silno potresen. Opet je mogao ustati. Kleknuo je pred kipom Majke Božje. Rana je zacijelila. Poslije ekshumacije je ustanovljeno da su sve kosti bile na broju i obje su noge bile iste dužine. Doktor Alex Carrel, nosilac Nobelove nagrade i stručnjak u oblasti onkologije, i sam je prisustvovao jednom čudesnom ozdravljenju. I sve je to lijepo opisao u američkom časopisu. Neka djevojka je imala tuberkuloznu upalu trbušne opne. Ležala je u agoniji. Djevojka je pred očima doktora Carrela u trenutku izlječena. Doktor Alex Carrel, koji je ranije bio nevjernik, u tom je trenutku izlječen od svoje nevjere. Još prije ovog čuda, doktor Carrel je izjavio: ako ova djevojka bude izlječena, vjerovat ću u čudesa i postaću redovnik.
Nobelovac dr. Karel umro je 1944. godine i ostao u dubokoj vjeri. John Traner bio je za vrijeme Prvog svjetskog rata teško ranjen komadićem granate. Rastrgano mu je desno rame i probijena lubanja. Desna ruka mu je posve atrofirala. Šaku nije mogao pokrenuti. Kroz ranu na lubanji vidjelo se pulsiranje mozga. Obje noge su mu bile uzete. Uz to je imao dnevne napade epilepsije. Pri tim napadima gubio je svijest i do 12 sati. U Lurdu je John Traner poslije 9. kupke odjednom stao na noge. Za vrijeme procesije sa presvetim sakramentom, točno u trenutku blagoslova sa presvetim sakramentom, bio je odjednom i potpuno izliječen. Otvor na lubanji više se nije primjećivao i niti traga više od epilepsije i uzetosti. Elizabeth Delot bila je operirana od raka želuca. Radi nove izrastline raka prijetila joj je smrt od gladi. Za vrijeme kupke u Vrelu, u Lurdu, u trenutku je izlječena 1926. godine. Pri tome su se na čudesan način iščezli svi tragovi operacije i ožiljci i želudac je bio potpuno obnovljen i u stanju kao prije bolesti. Ovdje očito liječi neka misao na moć, svakako ne nepoznata iz zraka. I najčudesnije u Lurdu, oni koji nisu izlječeni ne vraćaju se sa ogorčenjem. Također su se zbila bezbrojna obraćenja na vjeru. Možda i tebe Bog čudesno liječi. Od nevjere do duboke vjere. Amen.